Firma Karajić d.o.o. Industrija mesa Velika Kladuš osnovana je 2018. godine sa ciljem proizvodnje mesa i mesnih proizvoda visoke kvalitete. U sklopu firme nalazi se klaonica za rasjecanje mesa, prerada mesa, veleprodaja, skladištenje i pakovanje. Također nalazi se jedan maloprodajni objekt mesnica Karajić. Pored svakodnevnog domaćeg svježeg mesa, na tržište smo plasirali i svoje vlastite proizvode, od kojih ističemo suhomesnate proizvode, goveđe suho meso, sučuk, ovčiju stelju, kulen, te oblikovane proizvode, ćevape, sučukice, pljeskavice i kobasice. Sve naše proizvode odlikuje visoka kvaliteta, kako samog tehnološkog procesa proizvodnje, tako i sastojaka koje koristimo u proizvodnji istih. U skorijoj budućnosti planiramo se povećanjem kapaciteta proizvodnje i proširenjem paleta naših proizvoda.